Zakon o sudu Bosne i Hercegovine koji je predložen od strane izaslanice Marine Pendreš u Domu naroda je zakon koji je u biti identičan prijedlogu Ministarstva pravde Bosne i Hercegovine i koji se nekoliko navrata nalazio na dnevnom redu Vijeća ministara. Međutim, tom zakonu se protivili predstavnici iz Republike Srpske, dok su predstavnici Trojke i HDZ-a zapravo podržavali taj zakon. Moram naglasiti da je taj zakon usklađen i sa mišljenjem Venecijanske komisije, pa mi doista nije jasno zbog čega se sad netko protivio tom zakonu, a bilo bi zapravo svrsishodno da se pokuša u parlamentarnoj proceduri eventualno poboljšati neke sporne odredbe. Što se tiče izbornog zakona, koji je također predložen od strane Marine Pendreš u Domu naroda, ja bih samo naglasio da je Ustavni sud po sličnom prijedlogu izbornog zakona u svojoj odluci 3U3/17 utvrdio da taj prijedlog izbornog zakona ne povređuje vitalne interese bošnjačkog naroda, jer je zakon koji zapravo slijedi načela iz Ustava, zatim je usklađen sa općim načelom demokracije da jedan narod ne bira drugom narodu predstavnike, a u pogledu prigovora da se ovim zakonom ne provode odluke Europskog suda za ljudska prava, ovom prigovoru je u istoj odluci i odlučivao Ustavni sud, te je naveo da se za provedbu odluka Europskog suda za ljudska prava sljedećih finciji je potrebno prije svega prvo izvršiti izmjenu Ustava Bosne i Hercegovine, a tek onda promijeniti izborni zakon. Također, u 12. mjesecu 2022. godine tadašnji koalicijski partner SNSD, Trojka i HDZ su ugovorili da će u roku 6 mjeseci donijeti izborni zakon.